Luka. I kako... What? What? I kako si... I kako si dobro... Bjegaj. Kaj ništa ne gledam? Kako si dobro dođe što novo video sega igrame Roblox, Luka od Izovata sa brat mi igrame. Jeej. Ove, dobili igli! Okej. Inače, ja sakam sa Izovata do brat mi. Provalija. Provalija. Ubi, prvi. Ajde, ubi ga. Ne, ne možem da ga tepam. Bej, Luka. Luka, to je bejom. Jadi. Šo? Uuu, sjaka pišu neko vas, ova je... Čekaj, piše neko ova soba je... Ne, a drugi za sobe ne bile. Ne, samo ova, tako se slučilo. Ljuna, gledaj! Ljuna, prozorite za gradovaj, gizimo i drvo i za gradovaj. Okej. Kaj nas, prvince, kako? Da, ne, ja tu kao prvin. Prvin kaj nas. Dobro, ja se idem kaj nas. Ja tukaj zagradi, vse odam kaj nas. Ja kaj nas ušteke zagradilo, to je dovoljno. Da. Eda taka, cijeli prozori, baka. Cijeli prozori. Abe, ne da spiješ. Taka, cijeli prozori. Ja, i sve kao slikali će. Da, to je javikam. Okej. Sada drvo, ovo ne znam da što radim s koristom. Lili, ovdje... Lili, ovdje cijeli prozori. Plavive. Plavile nijen. Lili, plavive. Ajde, zagrad uvijek i plavive. Ne možem ja. Ja ne možem. A, okej, nisam ga zemao drvo. Okej, ja više ne zagradilo. Samo kad se zemam drva, na svakoj slučaj. Znači ne zagradilo više. Ne ba, čekaj, ništa. Tako, kako je zagrađen? Uzguna. E, mađa. Ne! Lili! Lukas, ja je plava da soba. Ja imam tamo moj kreva. Čekaj, pa gdje si ga fatam u zelenatu? Mnogo postoji. Lili, vratava je cijela. Lili, prozori me brzo. Zašto prozorov ne možem da go... Ješ! Luka, našao te cijeli nisam. Onaj vratata i prozorite dole. Dobro, odam. Nima, a ti možemo. Da, okej. Inače, Luka, dojdi. Luka, tuka, zemi go. Na zemi go, dječke. Mislim, tamo. Na sve, brate, su obata. O, ne pak, Luka. Pak nešto kje se sluči, brzo odi da spiješ, Luka. Luka, odi da, a, pizza. Luka, še dojke dojde pizzata? Vika nešto narače na pizza i sve kje dojde loši odmaskiran sa pizza. Evo ga inače moj odvrat, Luka. Luka. Evo ga. Igram inače sa njega. A što se onke ne provalili tuka? Aaaa, se plašo. Inače ja igram sa njega. O, duh! Luka. Izgleda od mene duh. Gledaj! Gledaj! Luka je duh, Luka je. Gledaj! Ok, se više ne su. Više ne. O ne, sija tojke dojde. Čak je ne provala tuka. Sijake vidiš što kje se sluči, tu ima iskirana pizza, mislim deka. Ne, super vašem. Čekaj, da ne ima u dnevnata pak nešto. Kaj dnevnata? Ha, sija. Sijake dojedat. Kaj dnevnata? Da li ima čukaj nešto? U ne.
Всяке дойде. Йона, а ти ли ти брата? Тя съм към брата. Тя му отварям брата. Но тук е биде маскиран. Но най-биде мълзе. Укриват. Голто бед, вика да одиш да спиеш. Чекай ме. Чекай ме, се плашувам. Лука. Не провалия, гледай. Не, не провалия. Воу. Нас не провали или? Нас не ни провали. Нищо не гляме светлова. Абе никой нас не ни провали. Изгледа друга сова, ай ние да си спим. А първият път към нас ни провали. Да, първият път нас ни провали. Не знам дали снимам. You can't sleep right now. О, о, де? Вратата ни е заградена! А, не, я е отворена, затворена. Вънай. Палица! Има во... Имаш палица во... Кай? Па там имаше, са я е взема и я снима. Палица! Целикс, палица. Вецето го заградила. Айде, тука прави. Кое е сумела? Basement door е open. На палица държи му рака. Айде, беше. Па, айде. Я удирам за палици. Дойте, дойте да ме изпотипам. Тука провали ли яка и що си? Да. Ова се отворила. Собава. А! Чудовище! Юна, чудовище! Не, викай. Не, я съм до чудовището. Айде, чудовището. То е... Не, викай, шо е то? Мюби. О, мяхи мюби, ок.